Cijenjeni gledatelji, dobar vam dan iz grada Vukovara. Na rasporedu Vinkovačke televizije slijedi emisija Vukovarski mozaik. U ovih pola sata donosimo priče o otvaranju reciklažnog dvorišta na odlagalištu otpada Petrovačka Dola, ali i o uručenju ključeva za komunalna vozila. Uz ove priče komunalnog karaktera donosimo vam još i priču o otvorenju Vukovarske vinoteke, zadruge Vukovarska vina. Vjerujemo da je odabir današnjih tema sasvim dovoljan da u idućim minutama ostanete s nama. Priča s kojom ćemo započeti emisiju svakako je otvorenje jedne od većih komunalnih investicija u gradu Vukovaru, a riječ je o reciklažnom dvorištu, smještenom na odlagalištu otpada Petrovačka Dola. Reciklažnim dvorištem upravljat će gradska tvrtka komunalaca, a vrijednost ove investicije je 2 milijuna kuna. 80% sredstava financirano je sredstvima Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost, dok je preostalih 20% sredstava financirano iz grada proračuna. Uz reciklažno dvorište predstavljena su i tri nova komunalna vozila za primjereno skupljanje otpada. I ovu investiciju uvelike je potpomogao Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Od danas je u Vukovaru omogućeno razvrstavanje otpada na čak 42 kategorije. Može se pohraniti i reciklirati gotovo sve. Naravno, besplatno. Investicija teška nešto malo manje od 2 milijuna kuna, 1 milijun i 900 tisuća kuna točno. Investicija kojom smo uz naravno ispunjavanje zakonskih normi i regulativa koje smo prihvatili ulaskom u Europsku uniju, omogućili svojim građanima evo ovdje da svaki dan dolaze u skladu naravno sa svojom potrebom i da odlažu sortirano otpad koji je na ovom mjestu, u ovom dvorištu moguće odvojiti na 42 različite kategorije, odnosno različite komponente. Tako da praktično ovdje građani mogu doći i kad god je radno vrijeme, tu će uvijek ih neko dočekati ispred tvrtke komunalac i pa praktično mogu pohraniti gotovo sve, znači od običnih kućnih baterija, akumulatora do autoguma, glomaznog otpada i svega ostalog. Time smo evo donijeli jednu dodatnu vrijednost u grad Vukovar i idemo dalje ka otvaranju i drugog reciklažnog dvorišta u gradu Vukovaru. U čijem smo u postupku zapravo realizacije pred izdavanjem građevinske dozvole i to je jedna lijepa priča. Novo otvoreno reciklažno dvorište na odlagalištu otpada Petrovačka Dola pušteno je u rad. Značajan je to iskorak u smislu komunalne infrastrukture, uočekuje se i u podizanju ekološke svijesti u društvenoj zajednici. Iznimno najznačajniju investiciju predstavlja i nabavka tri nova komunalna vozila, iznimno moderna, ukupne vrijednosti oko 5 milijuna i 300 tisuća kuna. Znači prvenstveno uštedu koja će se reflektirati na uštedu građanima, znači nam sigurnost na radu i znači nam smanjenje troškova u održavanju i u samom gorivu, jer ova vozila su ekološki, ujedno je provedena i zelena javna nabava posjeduje poseban model koji koristi se za uštedu goriva, tako i smanjenje onečišćenja CO2. Grad Vukovar posljednje dvije godine povukao je značajna novčana sredstva iz Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost za projekte gospodarenja otpadom. Fond je i u ovim projektima sudjelovao u 80% iznosu, dok je preostalu petinu iznosa financirao grad Vukovar. Prvenstveno ja bi doista pohvalila grad Vukovar i komunalac Vukovar koji su vrlo aktivni na javnim pozivima, javnim natječajima fonda i danas je evo rezultat dijelova i nekih projekata koji su odrađeni i za koje možemo reći da su jedni od boljih projekata u Republici Hrvatskoj. Nadalje, fond će apsolutno podržavati sve ostale projekte koji se odnose na gospodarenje otpadom, odnosno na zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Grad Vukovar nam je jako dobar partner, suradnja je stvarno dobra, jer bez tih aktivnosti nemoguće provesti projekt bez obzira da li osigurali sredstva u fondu ili ne. Ovih pola godine da praktično prema Vukovaru, Vukovarsko-srijemskoj županiji se otvara toliki niz projekata
da je doslovce 100 miliona se u ovom trenutku ulažu u Vukovarsko-srijemsku županiju. I iz dva razloga. Jedan je što, nažalost, cijeli niz tih projekata je bio na nekakvom stand-by-u u protekle 4 godine, a Vukovarci i grad i županija su vrijedno radili i pripremali projekte i imaju ih spremne. U ovom trenutku je raspisano oko 12 milijardi kuna različitih natječaja koji su u realizaciji, gdje se radovi izvode ili koji su u fazi potpisivanja ugovora, i tu Vukovarsko-srijemska županija na čelu sa gradom Vukovarom participira u izuzetno visokom iznosu. Od Luke Vukovar, studentskog doma novoga u Vukovaru, do ovih projekata Fonda energetske učinkovitosti, do aglomeracije gdje je Vukovar nositelj, znači cijeli niz projekata koji su, eto, nažalost, na neki način stajali u ovom trenutku su u fazi realizacije ili potpisivanja ugovora. Doslovce stotine miliona se otvaraju. Mnogim projektima, a i postignutim komunalnim standardom u Vukovaru, zadovoljan je i vukovarski gradonačelnik. Da, smo vrlo duboko u sustavu implementacije odvajanja otpada, da su u završnoj fazi izrade reciklažna, ne samo reciklažno dvorište, ovo drugo što imamo, nego i dalje idemo u smislu obrade otpada, manipuliranja otpada, njegovog sortiranja, sortirnice, kompostana i tako dalje. Znači, sve su to nekakvi razvojni projekti koji nas sad već svrstavaju i po samoj realizaciji u vrh u Republici Hrvatskoj, a planovi su takvi i tako ambiciozno postavljeni da kroz godinu ili dvije ćemo sigurno biti vrh u Europi. Planovi, odnosno već novi projekti u pripremi, ovom prilikom su i predstavljeni. Svi ti projekti u cilju su unapređenja kvalitete življenja u gradu Vukovaru i unapređenja života građana. Naravno, zaštita okoliša i razvoj nam je prvi aspekt, tako ćemo i sada prezentirati daljnje projekte komunalca, to su izgradnja sortirnice, izgradnja kompostane, projekt otplinjavanja odlagališta i nabavku mobilne drobilice koje realiziramo sa općinom Ruma te Vukovarskom razvojnom agencijom. Jedan od najvećih projekata pod nazivom VU Eko, planirana strategija u idućih 5 godina, širenje svijesti o zaštiti okoliša koju planiramo vršiti u našem edukativnom centru, u prostoru upravne zgrade koju planiramo prenamijeniti, to jest obnoviti kao prvi energetski obnovljen objekt poslovne namjene u Hrvatskoj u kategoriji A+. Po standardima Europske unije do 2020. godine mora se postići to da se 50% nastalog otpada reciklira, a Hrvatska je trenutno na tek 17%. Upravo zbog toga intenzivno se radi na financiranju ovakvih projekata na području Lijepe naše. S novo otvorenim reciklažnim dvorištem u Vukovaru, broj otvorenih reciklažnih dvorišta u Hrvatskoj popeo se na 30. Ulaganja u komunalnu infrastrukturu u Vukovaru se nastavljaju. Nakon završenih radova na sanaciji ceste u ulici Bartola Kašića na Mitnici, isto je obišao vukovarski gradonačelnik Ivan Penava sa svojim suradnicima. Mnoštvo ulica sanirano je od početka ove godine, a do kraja plan je sanirati ukupno 25 ulica. Uz ceste planiraju se i otvorenja novih dječjih igrališta, kako bi Vukovar što više postajao gradom u kojem će se poželjeti živjeti. Vrijednost investicije sanirane ceste na Mitnici iznosi približno 5 milijuna kuna. Ulaganja u komunalnu infrastrukturu u Vukovaru se nastavljaju. Nakon završenih radova na sanaciji ceste u ulici Bartola Kašića na Mitnici, istu je obišao vukovarski gradonačelnik Ivan Penava sa suradnicima. Gdje smo na dva odvojka duljine 200 metara, investicija vrijedna 500 000 kuna, kompletna, da tako kažem, oprema prometnice, znači od horizontalne, vertikalne signalizacije, odvodnje. Dalje radimo, kao što ste rekli, jakim tempom i ne samo na ovom planu infrastrukture. Evo, danas također imamo vesel događaj u gradu Vukovaru, otvaranje vinoteke, tako da idemo na svim poljima prema naprijed. Objava podataka koju smo imali neki dan vezano za porast broja zaposlenih, sve to nas čini sretnim. Kašićeva je 12. Vukovarska ulica sanirana ove godine, do kraja koje je planirano obnoviti njih još 10. Gradske vlasti trude se da sanacijom cesta budu pokrivena sva područja grada na zadovoljstvo svih građana Vukovara.
S tim da gledamo da uistinu svaki dio grada bude zastupljen. Evo, uskoro kreće sanacija ulica u naselju Buđak gdje je prošla kanalizacijska odvodnja. Također će doći do sanacije ulica na Lipovači u Sotinu, tako da evo vjerujem da će naši sugrađani uistinu biti zadovoljni. Novih 1120 kvadrata pod asfaltom, dakle 12. ulica ove godine. Osim ove ulice, dakle, uskoro kreće otvaranje ulice u Borovom naselju Voćarska kneza Domagoja i Spoja Ante Starčića na 12 darstvenika. Najavljujemo ovom prilikom i početak radova na ulicama Franje Kuhaća, Milke Trnine i kneza Višeslava na Buđaku. I evo jedna ekskluziva za sve građane grada Vukovara. Uskoro kreće i sanacija ceste preko Priljeva, dakle četverotračne ceste od ulice Kudeljavska do ulaza u Vukovar sa biciklističkom stazom dužine 3,5 metra, dakle ukupna investicija 40 milijuna kuna, što je jedan, dakle, uz gradsku tržnicu u naš vodotoranj i buduću šetnicu od Mornara do Vuke među 4 kapitalna projekta ove godine. Uz ceste planirano je i otvorenje novih dječjih igrališta. Čimbenici su to koji također doprinose konačnom cilju, kako bi Vukovar postao što poželjnijim gradom za život. I vjerujem da budi optimizam kod naših sugrađana i da Vukovar grabi krupnim koracima prema naprijed. Iz vukovarskog gradskog proračuna ove godine za izgradnju prometne infrastrukture do sad izdvojeno oko 7 od predviđenih 10 milijuna kuna. Vino je piće bogova, u vinu je istina. Vino moraš piti tako da ti razbuđuje svijest, a ne da je gasi. Pregršt je izreka o ovom vrhunskom piću koje će Vukovarci i svi turisti moći kušati, a potom i kupiti u novootvorenoj vinoteci vukovarskih vinara smještenoj u vukovarskoj baroknoj jezgri. Novootvorena vinoteka jedan je od rezultata projekta Obrtnička ulica, čije je građevinske radove i nabavu opreme za uređenje interijera financirao grad Vukovar s nešto više od 800.000 kuna. Otvaranjem vinoteke turistička ponuda u gradu postala je još bogatija. Vinske priče u Vukovaru neće se pričati samo u vinogradima i podrumima lokalnih vinogradara i vinara. Pričat će se i u baroknoj jezgri grada u kojoj se smjestila novootvorena vinoteka zadruge Vukovarska vina. Zadruga Vukovarska vina osnovana je krajem prošle godine. 7 članova zadruge koji su se udružili, osnovali zadrugu s ciljem jačanja na tržištu, okrupnjavanja površina i povećavanja, naravno, proizvodnje. Razmišljali smo dugo vremena koji je oblik udruživanja. Vidjeli smo da je zadruga najlogičniji i najpošteniji fer odnos između samih članova zadruge. Uz suradnju sa gradom Vukovarom, koji su nam jako puno pomogli u ostvarivanju naših ideja i ciljeva, što se evo može vidjeti za nas, da je zaživjela ova zadružna vinoteka, ovaj vinski podrum u kojem će biti prezentirana, znači, sav naš trud kroz godinu koji radimo u našim vinogradima, znači gdje proizvodimo vina, imamo i neke proizvođače voća i voćnih vina, ne samo grožđa, tu su i proizvođači rakija i likera, tako da smo objedinili jednu voćarsko-vinogradarsku proizvodnju na jednom mjestu kako bi prezentirali ne samo građanima grada Vukovara, već i potencijalnim turistima koji će doći u grad Vukovar, da u gradu Vukovaru na njenim rubnim dijelovima postoje vinogradi i uspješna vinogradarska i voćarska proizvodnja, što će se moći vrlo lako uvjeriti u našoj vinoteci, moće naravno degustirati i ponijeti neki suvenir ili uspomenu u svoje mjesto. Vinoteka u kojoj će za početak plasirati svatko svoje vino, njihov je prvi zajednički korak. Na ovom području, na području Slavonije, mi nemamo nikako prodajna mjesta, tako da ovako udruženi, nadamo se da ćemo vas upoznati u ovom kraju. Proizvodnja za sad nije velika, zato što smo sada ujedinili samo proizvođače sa područja grada Vukovara. To su većinom mali OPG i nešto imamo obrta i dioničkih društva, ali uglavnom su to posjedi od jednog hektara do nekih 15 do 20 hektara površine po pojedinom vinogradaru. Ali smo se zato udružili tako da bi, jer imamo slične sorte grožđa koje proizvodimo, tako da ćemo se smo odlučili da se udružimo i u planu je sada ćemo ove godine prodajemo svako svoje vino, ali u budućnosti je da se proizvodi zadružno vino koje će se pakirati pod jednom etiketom i koje će predstavljati proizvodnju grožđa i vina u samome gradu Vukovaru.
Na policama vinoteke tako su izložene vrhunske sorte vina dobivenog od grožđa iz domaćih vinograda. Chardonnay, Graševina, Frankovka, Pinot Civi tek su mali dio izbora. Odabrali smo jedan od gradskih prostora koji smo uredili, uložili 850 tisuća kuna u njegovu obnovu i opremanje. Objavili na natječaju baš za na kojem su zadruge imale prednosti i hvala Bogu evo da nam je danas tu zadruga vinara sa jednim stvarno prekrasnim prostorom i u podrumu tipično vinarski, jel? Ali i gore ovaj prodajni prostor koji je moderan, koji je baš mami na kupnju, na kušanje vina sa nekakvim novim elementima, točionicima i tako dalje, što do sad nije bilo viđeno u segmentu prodaje vina, barem ne u gradu Vukovaru. Vukovarska vinoteka proizašla je u sklopu projekta Obrtnička ulica, čije je građevinske radove i nabavu opreme za uređenje interijera financirao grad Vukovar i Fond za obnovu i razvoj grada Vukovara, vrijednosti 850 tisuća kuna. Mislim da će svojom kvalitetom i pristupačnošću biti dostupni svakom građaninu grada Vukovara, svakom posjetitelju ili turistu koji posjećuje grad Vukovar i vjerujem da na tim temeljima da će ova priča se samo širiti prema dalje i da će sama Obrtnička ulica malo po malo dobivati, odnosno poprimati svoj finalni, odnosno konačni izgled. Obogaćena je turistička ponuda u gradu, turisti i domaći samo je trebaju znati prepoznati. Ko nema Adu, dobro mu je more, barem tako kažu Vukovarci i naravno svi oni koji se ne mogu priuštiti odlazak na Jadransku obalu. Mi se trenutno vozimo u Čamcu jer odlazimo preko na popularno kupalište Vukovaraca, a ja sam u društvu pročelnice za kulturu i turizam, gospođa Marina Sekulić. Samo dobar dan, dobrodošli. Dobar dan vama. Hvala puno na ovoj priuštenoj vožnji, evo odlazak preko na popularno kupalište. Zadovoljstvo nam je, vjerujem, i nama i ovim djelatnicima športsko-ribolovne udruge, odnosno njihovim članovima koji evo svake godine iznova već 10. godinu za redom omogućuju prelazak na Vukovarsku Adu, omogućuju građanima grada, posjetiteljima kojih je iz godine u godinu sve više, dolazak u ovaj jedan raj, zapravo možemo reći zbilja da je to jedan raj nadomak gradu, gdje je moguće evo provesti ove ljetne vruće dane u miru, u hladovini, osvježiti se i boraviti evo i okupati se. Vodostaj Dunava u gradu Vukovaru je visok već nekoliko dana za redom. Tako je, evo uslijed tih kiša i takvih vremenskih prilika vodostaj je dosta visok, sad je u opadanju, tako da ne možemo evo ni uživati u svim blagodatima ove Ade, u pješčanim sprudovima koji se pokažu nakon što vodostaj opadne, pa možemo reći da je ovo naš nekakav zlatni rat mali. Ali evo, ipak to nije sprečavalo i ne sprečava posjetitelje da dođu ovdje i da uživaju. Posebice imajući na umu činjenicu kako je ove godine prijevoz na Adu potpuno besplatan. Tako je, grad Vukovar je odlukom gradonačelnika ove godine omogućio svim posjetiteljima, svim Vukovarcima besplatan prijevoz na Vukovarsku Adu. Mi još malo pristižemo, pa ćemo evo našim gledateljima koji nisu u mogućnosti provoditi vrijeme na Vukovarskoj Adi, a evo i onima možda potencijalnim koji imaju želju doći, a nisu još uvijek bili, evo da vide što ih to sve očekuje kada dođu na Vukovarsku Adu. Još malo ćemo se iskipati i onda idemo preko vidjeti na otok što to nudi Vukovarska Ada. Pristiže mala barka na otočić. Svaki čamac koji preveze putnike kupače srdačno dočeka član športsko-ribolovne udruge Dunav, koji najbolje zna koliko ljudi dnevno posjeti ovaj vukovarski raj. Zavisi od dana. Ako je lijep dan, zna po 100 puta i više. Ja sam kad vozim čamac prevezem možda 100 tura i više. Tamo i nazad. To vam je u čamac stane negdje od 10 ljudi, znači ja prevezem danas skoro 1000 ljudi ako je gužva. Nije bila ovih dana jer vrijeme, ali i visoki vodostaj Dunava to nije dopuštao. Po dolasku na otok tek nekolicina kupača. Među njima i ovaj ženski dvojac koji tu dolazi od samih početaka, otkako je Ada uređena. U Vukovarskoj Adi koristimo u kampu, smo inače imamo svoj kamp već 10 godina na jednom te istom mjestu. Što se tiče toga, koristimo kafić, kuhinju,
čitamo knjige koje su sad trenutno kućica napravljena iz gradske knjižnice su stavili da se mogu knjige čitati za plažu koje su i to je to. Kažete 10 godina dolazite ovdje, kad se nekako vratite u prošlost i usporedite danas kako Ada izgleda i nekada, što se to sve promijenilo ovdje? Puno toga. Prve godine kad se moglo doći na Adu, kad su dečki došli, onda kad su čistili, bio je samo jedan ćošak koji je bio očišćen i tu smo svi bili skupa na ovom špicu. Međutim, s godinama su se oni širili i do kraja su došli očistili cijelu Adu. Komplet sve od grmlja, od drveća, to je bila šikara velika, prašuma jedna velika. I poslije toga je to napravljena sojenica. Iduće godine se počela graditi, voda se iskopala, bunar, toaleti su napravljeni, stvarno sadržaj igrališta za djecu, odbojku. Tako da su stvarno jako puno posla napravili. Lijepo. Od 1 do 5, kada biste matematički ocijenili kako 5. Je boraviti na Vukovarskoj Adi? 5. To je naše more. Ja već 9 godina sam ovdje cijelo ljeto. Imamo kumove koji dođu iz Njemačke, budu kod nas, neće da spavaju u stanu, nego 3 tjedna provedu u kampu s nama. Neće spavati u stanu. Dođu prvi dan i zadnji dan kad putuju za Njemačku, onda idu spavati u stan da se spakuju i 3 tjedna provedu ovdje na Adi s nama. Slično djeluje i ovaj trojac koji na popularnom vukovarskom kupalištu, osim kupanja, vrijeme krati kuhanjem u kampu. Danas smo pekli ribu i sad pripremamo kukuruz da pecamo šarane i opet ćemo jesti ribu. Da, naravno, riječ je o riječnoj ribi. Riječnoj ribi, da. Imamo jednog vrsnog pecaroša, to je moj kolega Šljiva. On će se pobriniti da dobijemo sutra šarana jednog dobrog i jedan dobar fiš će biti. Zaista za svakoga ponešto na Dunavskom otočiću. Na inicijativu Vukovarske gradske knjižnice i čitaonice ovdje je osvanula kućica za ptice, a u njoj knjige. Gospođo Sekulić, to je jedan od novijih sadržaja, je li tako ove godine na Vukovarskoj Adi? Tako je, evo, pohvalno na inicijativu naše gradske knjižnice Vukovar. Osmislili su ovu kućicu, odnosno za knjige za plažu. Znači, donirala je gradska knjižnica Vukovar određen broj knjiga, malo laganih naslova, naravno ljetno je vrijeme, malo za djecu, malo za odrasle. S tim da evo tu piše posudi i vrati. Ko ne vrati, ne vrati, ali evo na svakome na savjest da ih vrati, da ih onda neko sljedeći može uzeti i pročitati. To je jedan lijepi novi sadržaj s obzirom da znamo da se evo ta ljetno vrijeme provodi tako uz neku relaksaciju, čitanje knjige, neko to voli, da ne mora donositi svoje knjige sa sobom. Ovdje je gradska knjižnica Vukovar evo ponudila ovaj sadržaj. Kako vidimo i dalje je puno, znači ljudi vraćaju, savjesni su, evo to je što je vrlo pohvalno. I djeca i odrasli uživaju u Dunavu. Ovo mjesto o kojem 24 sata skrbi 25 članova Športsko-ribolovne udruge Dunav, blagodat je svima. Možemo priznati i reći da je ovdje zaista lijepo, uredno, sređeno i to sve zahvaljujući vama i vašim dečkima. Hvala na komplimentu. Ja bih prije svega zahvalio svim članovima ko daje svoj obol. Na svemu ovome, ovo je površina 30 i nešto tisuća kvadratnih metara. Kao što vidite, svaki dan se opograblja, kao da jučer niko nije bio. Ljudi su prezadovoljni, a ujedno kad su oni zadovoljni, mi smo zadovoljni. Lijepo. Aktivnosti za ovu godinu u odnosu na prošlu, što se to promijenilo, odnosno što ima novoga na Vukovarskoj Adi? Pa novoga nema trenutno ništa. Jedino što smo evo rekonstrukciju sjenice napravili, dakle staru trsku smo skinuli, brodski post smo stavili, novi, odnosno recitol, pa onda kondor. I na proljeće, s obzirom nismo vremenski uvjeti, nisu nam dozvolili, ide trska gore kao nešto ala kopačke riti. To je ovo što je? Je. Ovo je sve za 12 dana rada. A inače, udruga je dala 29 dana radne akcije ovdje da bi se sve ovo stavilo u funkciju i stanje koje sad vidite ovdje. Što zahtjeva jedna samo radna akcija? Što zahtjeva? Pa svo lišće što vidite ovo gore, to je sve dolje. Imate suhi grana. Imate gdje termiti, pogotovo vrbu, napadaju. Mi to špricamo. Onda koji osjetimo da je vrba već trula, ne daj Bože da bi pala na kupači i tako dalje, mi provjeravamo svaku taku i tu taku rušimo. Kao što vidite ovdje, mi smo i nove vrbe sadili, drvored ja napravili. Gdje god vidimo, nijedno se drvo ne smije, koje je zdravo, ne smije se dirati i održavamo ono koliko možemo, koliko je objektivno. Al termite uglavnom tretiramo da ne bi nam, a da to su ipak stoljete, ja bih rekao, pogotovo ova crna autohtona topola, gdje u slivu Dunava ovo je zaštićen drvored autohtone topole, crne,
takozvane jagnje, kako je već zovu i tako dalje. Sve to radite naravno na dobrobit Vukovaraca, ali i svih nekako stanovnika istočne Slavonije koji, kako ste mi rekli, svakodnevno dolaze ovdje u zaista velikom broju. Da, mislim da je sve manje Vukovaraca, kako bih rekao, na količinu ljudi koji dolazi tako. Jako nam puno dolazi iz cijele Slavonije i Baranje, što nam je iznimno drago. A Bože moj, kogod dođe putnih namjernik, svi su dobrodošli. Za sve ima mjesto, oprostite. Dobro, u jeku sezone koliko primjerice u jednom danu prevezete putnika? Sve zavisi, sad nije tu ni vikend bitan, ni ponedjeljak, mm-hmm. ali prošle godine registracije radi, 140.000 ljudi smo mi prevezli ovdje. Tu istu količinu ljudi smo vratili nazad, dakle mi smo preko Dunava prevezli oko 280 ljudi. Ove godine evo, malo je veliki vodostaj, no međutim uvijek upozoravamo da se uvijek djeca drže pod nadzorom i tako, bez obzira na vodostaj, ali vodostaj evo, sad ide dolje. Koristim priliku da sve zovemo ovdje, za sve ima mjesta. Lijepo, grad Vukovar je pomogao ove godine, je li tako? Svi oni koji žele doći ovdje na kupanje imaju besplatan prijevoz. Koliko to vama znači kao udruzi, ne morate svoja, je li tako, sredstva koja ovdje zaradite utrošiti i na gorivo? Da, ali to vam je već tradicionalno. Dakle, 10 godina koliko se mi skrbimo i gospodarimo sa Vukovarskom adom, uvijek stoji grad Vukovar iza nas. Uh-huh. Dakle, ove godine članska iskaznica gratis. No međutim, mi svoja sredstva radnim akcijama trošimo ovdje, dakle za radne akcije, grad nas pokriva u prijevozu, gorivu i tako, a ovo drugo je sve udruga Dunav. Ova sezona će završiti, a možemo reći još i malo, ima i nekakvih mjesec dana recimo u prosjeku. Što nam spremate za iduću? Hoće li biti noviteta kad dođemo? Hoće, mi smo ove godine dali jedan veliki doprinos u jednom projektu međugranična suradnja sa vodoprivredom Mađarske. Mi smo partner gradu, odnosno grad je nosio s tog projekta. Jako divni su projekti u tome svemu. To je u jednom projektu više segmenata, tako da očekujemo da će nam to ipak uspjeti. To je red veličine nekih 800 nešto tisuća evra financijski. Dakle, kroz cijelu adu, ilustracije radi, samo onak da bacim, bit će jedna ogledna staza, 10 suvenica, 6 plovila, novi 6 čamaca, jedan ponton veliki 280 kvadrata sa restoranom, kafić, restoran, 2 nova pontona, dječje igralište red veličine 450.000 kuna, 3 tobogančića sa vodicom, gdje ćemo mi te tobogančiće moći dislocirati i tako. Lijepo. I još vas moram pitati, nešto sam posebno zaboravila. Da? Kamp. Koliko ih ima? Koliko ima kampera? Je li to nekakav novitet ili je to već nešto godinama što se ovdje... To je već tradicija. Dakle, kamp vam je gratis. Vi nas pitate, dobijete kvadraturu, morate ograditi svoj dio kampa i morate održavati taj kamp, a inače sve gratis. Sve gratis ovdje. Koliko ih bude u prosjeku? Pa bude puno. 1/3 cijelog otoka je pod kamperima. Ako ste išli dolje pa ste vidjeli to, da. Mi inače moramo napomenuti da mi imamo i top i špricamo komarce, tako da inače ne bi se moglo biti ovdje. Moramo to tretirati zbog same i blizine i velike ade i tako, ali uglavnom smo ovdje. Kad ljudi odu kući, mi onda istretiramo komarce, zato je to je ugođaj taj tu. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam na posjeti. Pozivam vas opet da dođete. Grad Vukovar ove godine svesrdno pomogao vukovarskim ribičima. Naime, uz dodjeljena sredstva za besplatan prijevoz na otok, grad je aplicirao na projekt međunarodnog karaktera koji bi trebao, bude li sreće, donijeti 700.000 eura sredstava za uređenje Vukovarske ade u potpunosti. Sada kada smo manje više obišli Vukovarsku adu i vidjeli što sve ona nudi, koji su to sve sadržaji, naravno moramo pitati pročelnicu nekako na samome kraju. Spomenuli ste nam jedan izuzetno dobar projekt koji nosi jako, jako puno novaca. Možete li nam reći što radite, odnosno koji projekt je u tijeku, u suradnji s kim i što bi on trebao donijeti Vukovarskoj adi i gradu Vukovaru? Naravno, naime, kako smo, otvorili su nam se razni programi, odnosno predpristupni fondovi, programi prekogranične suradnje koji su sada
sada puno izdašniji od kad smo članica Europske unije, pa smo tako evo na prekogranični program sa Mađarskom u sklopu programa Interreg, zajedno sa športsko-ribolovnom udrugom Dunav, zajedno sa VUR-om, našom razvojnom agencijom koja je i pisala taj projekt, prijavili jedan projekt valorizacije samog prostora Dunavske Ade. Naime, po projektu bi se trebala dogoditi kompletna, izmijeniti zapravo cijelo lice Ade u smislu da smo kandidirali jedan pontonski ugostiteljski objekt koji bi trebao na sebi imati i uredske i sanitarije i terasu i zatvoreni prostor restorana koji će svakako doprinijeti atraktivnosti ovoga cijelog područja. Uz to akvapark za najmlađe, akvapark na rijeci što čisto samo po sebi biti jedna velika atrakcija. Poučne staze na Adi s obzirom da ovdje imamo nekakve biljke i koje su zaštićene i koje su rijetke. Nove čamce, nove pontone za pristan tih čamaca i slično. Znači to su neki od glavnih aktivnosti u tom samom projektu koji smo kandidirali sa vodama Mađarske. Nadamo se evo da će ovaj projekt biti dobro ocijenjen i da ćemo dobiti ta sredstva. Vrijednost samog projekta je negdje oko 700.000 eura, tako da je to jedna velika vrijednost koja bi napravili jedan veliki iskorak u osmišljavanju sadržaja i organizaciji boravka i odmaranja na Adi. Kada bi mogli očekivati recimo nekakve prve rezultate toga, koliko možemo biti objektivni i nadati se da će grad Vukovar, odnosno Vukovarska Ada dobiti te novce? Ja se nadam da ćemo do kraja godine dobiti rezultate, ali onda kreće sama provedba projekta, tako da evo vjerujem da nećemo za iduću sezonu, jako dobijemo ta sredstva, to neće biti u funkciji, ali vjerujem za 2 godine da ćemo te sadržaje zasigurno imati. U nadi da ćemo ih dobiti, odnosno da ćete ih dobiti i unaprijediti sve ovo što se nalazi na Vukovarskoj Adi. Evo, vaša nekako ocjena rada Vukovarske Ade, dakle ljudi koji skrbe, kažu 25 osoba čini mi se športsko-ribolovne udruge Dunav, kada biste ocijenili, to bi bila ocjena? 5. Ako je gornja granica 5, definitivno, znači zbilja možemo reći da su to dečki koji borave tu 12 sati, koji zbilja skrbe od jutra do mraka o samoj Adi, o boravku na Adi, ali i o sigurnosti građana, znači i samom prelasku na Adu, ali i o njihovom boravku, koji tretiraju komarce, znači ove namektike koji zapravo sam boravak ne bi učinili tako ugodnim kao što trenutno i je. Hvala vam puno što ste odvojili evo vaše vrijeme, radno vrijeme, evo kako biste nas pa nekako provozali, možemo reći, do Vukovarske Ade i naravno evo prošetali da vidimo što se to ovog ljeta događa na Vukovarskoj Adi, a nama preostaje što drugo nego pozvati vas da dođete na kupanje na Vukovarsku Adu jer imate zaista što i vidjeti. Toliko u emisiji Vukovarski mozaik, do tjedan dana, lijepi pozdrav.